Jedna od najhumanijih, ali ujedno i najzahtjevnijih zanimanja, kada u poslu koji obavljaju ugrožavaju svoje, a spašavaju tuđe živote, svakako je onaj vatrogasaca. Zvuk sirene vatrogasnog vozila, nažalost, nije strana pojava ni na ulicama distrikta, a koliko je učestala u odnosu na prethodnu godinu, saznali smo od šefa vatrogasne jedinice Brčko distrikta. Pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Brčko su do sada u ovom izvještajnom periodu za prvih 5 mjeseci imali negdje oko 130 intervencija gašenja požara. Ako to poredimo sa periodom posljednjih nekih 3 godine, možemo konstatovati da je došlo do značajnog pada broja intervencija, vjerojatno i u kišno vrijeme tome doprinijelo. Kišno vrijeme umanjilo je broj požara, ali je zato povećalo broj intervencija kada su u pitanju poplave, a sa njima i one najdelikatnije spasavanje života u teškim saobraćajnim nesrećama, među kojima su i skorašnje u Sandićima, Dubravama i Bukviku. To su jako zahtjevne tehničke intervencije koje zahtijevaju veliki broj izvršilaca na terenu i sofisticiranu opremu, a da ne kažemo o samom stresu koji proživljavaju kako osobe koje čekaju spašavanje, tako i naši izvršioci. Građanima i poljoprivrednim proizvođačima i ove sezone upućuje se poruka da postupaju savjesno i ne spaljuju ostatke strništa kako ne bi ugrozili sebe i druge. Ono što bi još trebalo napomenuti i skrenuti apel građanima jeste nadolazeće sasvim sigurno lijepo i toplo vrijeme koje će izmamiti veliki broj turista prema našim izletištima, šumama i naravno veliki broj naših poljoprivrednih proizvođača koje će evo uskoro još krenuti da radi na poljoprivrednim dobrima, odnosno krenut će i sama vršidba pšenice. Apelujemo na naše poljoprivrednike da ne spaljuju ostatke iz strništa kako ne bi ugrozili kako i svoje živote i svoju imovinu i imovinu naših komšija. Zlu ne trebalo, tehnika je ispravna, a dovoljan broj izvršilaca ove jedinice spreman je za naredni ljetni period i izazove koje sa njim dolazi. No, ostaje činjenica koja zabrinjava, pogotovo kada je riječ o urbanom području. Veliki broj požarnih puteva u gradu je neprohodan za vatrogasna vozila, što zbog bahatog ponašanja pojedinaca, što zbog urbanističkih propusta. A na alarm upozorava i nedavno iznesen podatak da je više od 60% hidranata u distriktu neispravno.